Diljem Hrvatske različitim manifestacijama obilježava se velika pobjeda Hrvatske vojske. Ipak najviše je događaja u samome Zvonimirovom gradu. Podno tvrđave igrala se zanimljiva nogometna utakmica u humanitarne svrhe. Sudar Titana na Kninskoj Dinari. Umirovljeni vatreni pojačani estradnjacima kontra utreniranih Pauka i Puma. Zadatak 1. Podebljati račun Kninske udruge invalida Sveti Bartolomej. U kopačkama i zapovjednik legendarnih Pauka koji su s varaždinskim Pumama prvi ušli u Knin. Malo je vrijeme učinilo svoje i godine su učinile svoje, ali evo, daću sve od sebe, kao i ostali hrvatski branitelji. Pred vojničinama, redom priučenim nogometašima, ustuknuli su i Vukovi s dugogodišnjim igračkim stažem. Tek nakratko. Pa oni su profesionalni vojnici, sigurno su trenutno spremniji od nas, ali morat će se potruditi da nas dobiju. Nagužvalo se na klupama Kninskog nogometnog hrama 30 humanitaraca. I sad moramo imati jednu strategiju kako ćemo što više izmjena napraviti. A taktika ista u oba tabora, napadačka. Da je gol, pa još jedan, pa još jedan. Kro Unumovci i udruga Sveti Bartolomej stari su znalci. Danas skupljaju novac za nove prostore. Postojeći su već pretjesni. Zato što pokrivamo područje oko Knina, preko Kistanja, preko Okleja, preko Drniša. Čak smo imali članova iz Šibenske općine koja dolaze ovdje na rehabilitaciju. A itekako će im pomoći u širenju današnja financijska injekcija. Sjelo im je na račun 50.000 kuna. U Kninu